poštovane Širokobriježanke i Širokobriježani, cijene kolegice i kolege vijećnici, štovani gospodine gradonačelniče, dragi gosti i uzvanici, dame i gospodo. Sve vas pozdravljam s velikim veseljem i zadovoljstvom, onim isti redu i čašću kako je to učinio naš voditelj. U svoje ime, u ime svih vijećnika, gradskog vijeća grada Širokobriježa, upućujem vam srdačnu dobrodošlicu na svečanu sjednicu gradskog vijeća, koju priređujem povodom dana grada Širokog Brijega, odnosno blagdana odnosenja Blažene Djevice Marije na nebu, blagdana Velike Gospa. Velika Gospa je blagdan kada katolici se prisjećaju dogme svoje vjere. To jest da je Blažena Djevica Marija dušom i tijelom uzvršena na nebu. Mi vjernici Blaženu Djevicu Mariju ponajprije prepoznajemo kao poniznu službenicu Gospodinu. Njene riječi, evo službenice gospodnje, potiču sve nas da mi budemo službenici gospodnji, službenici svojih najdužih, službenici svojih obitelji, službenici zajednice u kojoj živimo i naroda kojem pripadamo. Život Blažene Djevice Marije, sveti život majke za govornice i zaštice, prije 27 godina bio nadahnuće za članove tadašnje skupštine općine da naš grad stavio pod njeno okrilje i zaštitu. Grad Široki Brijeg kao naselje je relativno mlad, jer se počeo razvijati tek polovicom 19. stoljeća dolaskom Franjevaca, odnosno povratkom Franjevaca na ova naša područja, ali povijest ovog širokobriješkog kraja počinje puno ranije i seže u predpovijest rimsko doba, srednjovjekovlje, a sva ta doba su ostala tragove vidljive i dan danas. A to su predpovijesne gomile, srednjovekovne utvrde, razne gradine, krstine, srednjovekovne spomenici, stejci, starokršćanska bazilika, Mokrom, iz 5. 6. stoljeća, Kočerijska ploča i drugi spomenici. Svaka epoha u razvoju grada Širokog Brijega imala svoje ljude sa vizijom. Ljude koji su bili ispred svoga vremena, ljude kojima je na umu bila budućnost i dobrobit ovog grada. Ljude koji su budućnost pomno planirali, a svakodnevnicu kritički analizirali. I danas se Široki može ponositi takvim osobama. Osobama jake mentalne i duhovne snage koje siju uspjeh, koje siju dobro na polju gospodarstva, kulture, na polju duhovnosti, a među njima su naši današnji laureati, odnosno dobitnici javnog priznanja, zlatna plaketa grada Širokog Brijega. Kako pojedinci stvaraju dobro, kako stvaraju uspjeh. Oni koji površno gledaju, vide uspjeh kao stvar sreće, kao stvar slučajnosti. Ali, ako malo bolje pogledamo, postaje jasno da uspješan sportaš mora puno trenirati, da uspješni poslovni ljudi moraju puno raditi i živjeti u strahu od nepredviđenih i nekontroliranih iznenađenja. Isto tako, osobe velike duhom, stalno radi na izgradnji i jačanju duhovnosti. Iza svakog dobrog djela, iza svakog uspjeha stoji rad, trud, znoj, stalo učenje i napredovanje, jer jedino na tim vrijednostima, postulata, možemo graditi uspjeh, dobro za sebe i zajednicu u kojoj živimo. Svečana sjednica gradskog vijeća je prigoda da rezimiramo rad gradskog vijeća od prošle do današnje svečane sjednice. O 100 točaka dnevnog reda koje su razmatrane u ovom periodu, potrebno je izdvojiti neke odluke koje su značajnije utjecale na gospodarski, kulturni i društveni život grada. Tako je 11. sjednicu gradskog vijeća obilježila odluka o rebalansu proračuna grada za 2017. i to zbog povećanja izvornih prihoda i primitaka za 10%, a što je pozitivno odrazilo na rashodovnu stranu proračuna. Na istoj sjednici je usvojen nacrt proračuna za 2018. godinu, koji je bio nešto veći usporedbi sa rebalansom 2017. godine. Najvažnija odluka 12. sjednice gradskog vijeća je usvajanje proračuna grada Širokog Brijega za 2018. u iznosu 11.250.000 maraka. Na 13. sjednici, održanoj 23. siječnja 2018. donijeli smo odluku o pravu na jednokratnu pomoć potporu za novorođeno dijete na području grada Širokog Brijega, kojom se nastojao pomoći roditeljima u odgoju djece. Iako socijalna skrb nije u nadležnosti grada,
Htjeli smo pomoći mladim obitelji, pa makar to bilo i simbolično. Nadamo se u budući većoj i značajnoj potvrdi. Ističe li odluku o dopunama odluke o utemeljenju srednje strukovne škole koju smo donijeli na 14. sjednici gradskog vijeća. Tom odlukom smo o srednjoj strukovnoj školi uveli zanimanje farmaceutskih tehničara. I uz dva zanimanja koja su već uvedena prošle godine, osjećana je ponuda, a time je zanimanje učenika za srednju strukovnu školu. Isto tako, ovo je barem pokušaj usklađivanja obrazovanja sa potrebama tržišta. Na istoj 14. sjednici gradskog vijeća donesena je odluka o proglašenju Dana hrvatskih branitelja grada Širokog Brijega. Za Dan branitelja određen je 7. svibanj, datum kada je narod Širokog Brijega nastupio kao branitelj svog mjesta, svog naroda, svoje Hercegovine, svoje Hrvatske, zaustavivši prolaz agresorske JNA prema Hrvatskoj. Pored navedeno, kroz svoj rad gradsko vijeće je kroz izvješća pratilo je rad javnih ustanova, javnih poduzeća, rad škola i drugih ustanova koji djeluju na području Širokog Brijega. Isto tako, gradsko vijeće je pratilo i razmatralo potrebe gradske uprave kao gospodarstvo, usklađivalo odluke i rješenja sa zahtjevima i potrebama svih građana na svim poljima djelovanja. Koristio prigodu zahvaliti se kolegicama i kolegama vijećnicima, povjerenstvima gradskog vijeća, službama gradskog vijeća, gospodinu gradonačelniku, službama gradske uprave, svim građanima dobroj i plodnoj suradnji. Iskazujem zahvalnost i poštovanje javnim priznanjima. Dobiti smo javnih priznanja i upućujem čestitke u ime svih vijećnika gradskog vijeća. Hvala svima koji su kroz povijest bližu i dalju dali svoj obol u stvaranju i razvoju grada Širokog Brijega. Hvala svim našim precima koji su nam ovo sveto tlo postavili da nasljeđe da ga ne okaljamo predano svojoj djeci. Posebno zahvalnost onima koji su ovo sveto tlo svojim životima branili i obranili. Svojom krvlju natopili za dužnost te ga čuvamo za buduće generacije. Bilo bi nemoralno, bio veliki grijeh pred Bogom i čovjekom, da nečastimo ovo tlo ili ne daj Bože da ga napustimo. Usprkos svim nedaćama i prijetnjama, ostanimo i opstanimo ovdje. I na kraju svim Širokobriježankama i Širokobriježanima sretan dan grada, a vama što ste svojom nazočnošću uveličali naše slavlje, veliko hvala u dan dana. Čestitke povodu dana opće upućujem gospodinu Bagi, gospodinu Lončaru i svim žiteljima općine Posušje. Neka je svima nama, svim prijateljima Širokog Brijega, Široki Brijeg uvijek na prvom mjestu. Hvala lijepo.